Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u novu emisiju Zapadna strana. Naš današnji gost je gospodin Marin Štritov, načelnik općine Dubravica. Evo, hvala što ste ponovno našli vremena, doći malo kod nas u goste. Hvala vam na pozivu. Drago mi je da sam opet evo, na televiziji Zapad. Pa evo, vjerujem da ću vam odgovoriti na sva pitanja. Evo, naravno, pozdravljam sve gledatelje vaše televizije. Evo, imamo podosta tema, možemo krenuti prvo s ovim aktualnim. Znači, polako se približava kraj radova na projektu aglomeracije, evo, koje će donijeti puno dobra i samoj općini Dubravica. No, evo, svaki put je isti problem kad su radovi, ljudi su malo nezadovoljni. Pa evo, kak je to do sad prošlo? Jeste imali puno pritužbi što se tiče radova? I evo, što ćete vi sve dobiti završetkom samih radova koji, kao što smo rekli, evo, uskoro se približavaju kraju? Pa, poznata je da zapravo problematika najviše kod te aglomeracije, kod kopanja cesta, raskapanja, jasno da tu nailazimo na razne probleme. Tako je bilo svugdje, nije to samo u Dubravici. Ali ja vam moram reći čak da imamo i prilično strpljivo stanovništvo. Možda su i ljuči oni koji su u prolazu kroz Dubravicu, nego mi sami koji tu živimo i koji ćemo direktno imati zapravo interes, odnosno korist od tog projekta. Projekt ide prema kraju, prema informacijama izvođača s terena, kažu da bi trebali definitivno završiti do 15.4. Dakle, evo to imamo nekakvih 15 dana još do kraja. Kako stvari stoje, mislim da ima šanse da se to u tom roku još završi. I evo, i onda ćemo napokon imati nekakav mir u tom smislu. E sad, ne znam točno informaciju kad će točno biti sustav pušten kompletno u funkciju. Nešto je bilo rečeno, mislim da u svibnju ili lipnju, tako nešto. Daj Bože i prije, ali eto, to ćemo vidjeti sa komunalnim poduzećem, jer nije to samo do tog dijela mreže koji je na našem području, nego tu naravno treba, proširuje se i pročistač i tako dalje, pošto sve ide to na zaprešički pročistač, znači mora biti određeni kapacitet valjda zadovoljan da se to onda sve skupa pusti. Ali evo, vjerujem da će biti to sve u nekim ugovorenim rokovima. To je projekt od 45 miliona kuna, jel? Još tada je u kunama ugovoreno, samo na području općine Dubravica. Dakle, plus još toliko je Marija Gorica, jer aglomeracija Kraj Donji se zove, to je aglomeracija koja obuhvaća samo na te dvije općine, dakle Marija Goricu, Dubravicu i čak dio malo Vukovog sela Brdovca, da zapravo tri. Tu se spajamo sa Brdovcem. I tako da je kažem, to je značajan projekt, mi to nikada naravno ne bi mogli iz vlastitih sredstava, tu nam je Europa preko 70%, tu su nam se uključile i Hrvatske vode u jednom dijelu, uključilo se i Ministarstvo regionalnog razvoja, tako da će na kraju vrlo, vrlo mali udio biti naših sredstava, odnosno sredstava naših sugrađana, sumještana. Pošto će oni nešto malo to osjetiti na računima, dakle, za odvodnju, ali to je zanemarivi postotak koliko bi to zapravo koštalo da smo svi skupa to morali platiti, odnosno cijeli projekt platiti. I moramo naglasiti da su svi koji imaju vodovodne priključke na svojim objektima, da su dobili besplatan priključak na kanalizaciju. Dakle, to nije prije bio slučaj u nekim prijašnjim projektima na području ovog područja i u susjednih općina i grada, tako da se sad priključak direktno nije plaćao, a znamo da su ti priključci bili ovisno o terenu i dužini i tako dalje, da su ti priključci koštali od tada od 12 do 20.000 kuna. Mislim da je to nešto što je velika stvar upravo za te naše sumještane, jer jednostavno, kažem, tog troška nemaju, to što će par centa ili ne znam par eura više plaćati u tim računima, a dobili su zapravo priključak besplatan na svoju parcelu. Nakon tog projekta, evo, možemo se dotaknuti, vi ste bili dosta zaposleni, evo vidim da ste povukli iz Fonda solidarnosti, ovo je vezano za potres, sredstva kako bi obnovili, znači, stazu i ogradu na groblju. Uh-huh, uh-huh.
Pa između ostalog ima još tih projekata iz potresa, ali evo danas ćemo malo to prokomentirati, neću sad o svima. Dakle, staza i ograda groblja, to nam je nešto što već duži niz godina nam je nekakva i težnja da to sredimo, pošto je to već dosta bilo, možemo reći, loše. Dodatno je stradala, dakle, cijela ta konstrukcija, znači potporni zid okolo na kojem je ograda se nagnuo nešto prije, nešto se dodatno nagnuo i propucala je cijela staza i uzdužne i poprečne linije, dakle, cijelog tog, zapravo cijeli krug staze oko našeg groblja je stradao. Stradala je, dakle, i ona glavna čelna ograda prema cesti, jel, koja je betonska, i ona je propucala temelj i svašta nešto. Tako da imamo mišljenje, dakle, ovlaštenog inženjera koji je zaključio da se to treba ići u rekonstrukciju, da je stradao dobar dio toga u potresu, tako da, evo, uspjeli smo aplicirati za sredstva i to je, evo, prije 10 dana sam potpisao aneks ugovora na klizište koje saniramo u Kumrovečkoj. Znači, tu smo proširili taj ugovor za klizišta i tu sam potpisao za tu stazu i ogradu groblja dodatnih 200.000 eura, što po procjeni struke mi bi trebali bez ikakvih problema taj zahvat odraditi. Naravno, sad imamo jednu, kak bi se reklo, možda slatke brige u jednom dijelu, ali i veliku odgovornost. Taj novac koji nam je na neki način odobren od strane Fonda solidarnosti kroz više ministarstava, naša odgovornost kao čelnika jedinica lokalne samouprave da taj novac u tom roku potrošimo, dakle, a znamo svi da je rok 36. Dakle, sve ono što ćemo odraditi i što će biti fakturirano nama od strane izvođača i što će biti plaćeno do 30.6. to nam se vraća. Sve ono što eventualno ne bi stigli, to ide na teret naš. Tako da nam je svima u interesu. Naravno, tu se moramo i zahvaliti upravnom odjelu za graditeljstvo grada Zaprešića, koji nam je vrlo bitan faktor u cijeloj toj priči, kako voditelj odjela, tako i svi djelatnici u Županijskom uredu za graditeljstvo. Oko građevinskih dozvola, dakle, oko svih uvjeta i tako dalje. Znači, tu moramo svi biti u velikoj suradnji, moramo gurati svi, svaki sa svoje strane, jer puno stvari i o tome ovisi. Mi, ko općina Dubravica, ja stvarno moram pohvaliti te ljude. Oni stvarno rade veliki posao, čak ih i premalo ima i muče se, ali ne mogu reći, zbilja ne stoje predmeti i ide. Zašto? Zato jer je to i interes, naravno, kako jedinica lokalne samouprave, isto tako interes i županije, a isto tako interes i same države, jer znate i sami da i vlada i premijer rade pritisak na svih nas da se to izrealizira, odnosno da se potroši što više novaca. To je, mislim da je to prilika da se porješavamo stvari koje su nam stradale. Tako da, evo, radimo doslovno dan i noć. Ja, evo, imam mailove nekad i na večeru 10 i 11 sati na prenosnom računalu, jednostavno nema stajanja. I ne samo mi, nego rade to i naši projektanti koji za nas rade, dakle, i svi koji su akteri uključeni u te projekte. Okay, možemo se dotaknuti, već kad smo kod groblja, u blizini je sama crkva, uh-huh, na kojoj se provodi obnova. Da, dobro, crkva je na drugoj lokaciji, ali isto je naselje i sve to blizu. Dakle, crkva Sveta Ana još uvijek nije krenula s obnovom, pošto mi smo bili krenuli još prošle godine i svu dokumentaciju. Zapravo, situacija je sljedeća. Mi kao općina ne možemo aplicirati, nego mora vlasnik. Dakle, župa Sveta Ana Rozga mora aplicirati za sredstva iz potresa.
Mi smo bili se u prvom momentu imali veliku volju kao općina da pomognemo i pomogli smo. I dodijeljena su nam sredstva bila za projektnu dokumentaciju od Ministarstva kulture. Dokumentacija je sva bila izrađena projektno za obnovu crkve i troškovnici i tako dalje. I onda nam se dogodio jedan problem. Problem je, mislim, šteta je što nije se iskoristilo kad je Ministarstvo kulture imalo otvorena dva natječaja za redom, jel? Bili su po par dana otvoreni pa se zatvara. Pa onda kad se potroši određena lokacija pa se opet otvorio pa opet na par dana. Ali u tom periodu mi nismo mogli ishoditi, odnosno naš župnik nije jednostavno mogao ishoditi suglasnost Kaptola za to, a mi ne možemo kao općina aplicirati bez suglasnosti vlasnika. Dakle, to je župa Sveta Ana, a župnik mora dobiti od Kaptola zeleno svjetlo da može potpisati određene dokumente i izjave da mi vodimo projekt, odnosno. I tako je tu malo bilo zapelo što se tiče Fonda solidarnosti. Ali postoje natječaji u Zagrebačkoj županiji također koji su indirektno idu iz Fonda solidarnosti, pa ima još drugih opcija. Evo sad radimo na tome, tražili su nas neke dopune, sad smo opet mi preuzeli to, kako bi se ono reklo, na najjače, kao općina, naša operativa i naši konzultanti i tako dalje, znači svi koji smo uključeni u te projekte iz potresa. Mi vodimo sad projekt u suradnji sa župnikom, dakle župnik nam je tu na neki način dao zeleno svjetlo i naravno mora sudjelovati u onom dijelu gdje se njega traži određene suglasnosti koje mi ne možemo ishoditi bez njega. Dakle, odgovorni smo i jedni i drugi, jel? A vlasnik naročito jer on je taj koji treba aplicirati. Tako da mi radimo na tome stvarno puno. Čeka se još nekako mišljenje od konzervatora i moraju se raditi sondiranja, dakle, mora se pogledati, mislim, ovako da nekim laičkim rječnikom objasnim, mora se vidjeti kad se ostruže nekakva boja, da se vidi da ne bi bilo unutra, ne znam, freske određene i takve stvari koje su možda prefarbane i slično. Jel, znači, bez toga se ne može krenuti, tako da se čeka još taj dio da se ta sondiranja odrade. Evo, i onda bi, vjerujem, kroz Zagrebačku županiju mogli doći do određenih sredstava koja nam trebaju da saniramo tu crkvu iz potresa. To nam čak i nije limitirano Fondom solidarnosti, nego je to su neka sredstva koja su bila nešto nacionalni, čini mi se, ali sad to županija više ne bi, ja sad nisam toliko duboko išao. Uglavnom, imamo mogućnost još neko vrijeme povlačiti ta sredstva. Kod nas je na crkvi štete, ne da nije puno, sve je puno, ali negdje oko, znam po onim prvim troškovnicima, da u međuvremenu moramo znati da sad je prošlo dosta vremena, poskupilo je sve u građevini, tako da moramo sa rezervom to gledati, ali negdje oko, mislim da je oko 2,5 milijuna kuna tada bilo štete. Bojim se da je to sad i nešto više, ali okej, revidirat će se ti troškovnici sad sukladno tržišnim cijenama, pa će se vidjeti kad dođemo do faze da nabavljamo radove, jel, to ćemo vidjeti. I evo, kad smo još posljednja, pod navodnicima, crkvena tema, uspjeli ste ponovno osigurati sredstva za novu fazu uređenja Dubrovačke ljepotice, odnosno župnog dvora. Da. Pa evo, puno pričamo već godinama o tom župnom dvoru. Mi smo sad za ovu godinu osigurali, to je osma faza, dakle, radova i osma godina. Prije toga još bilo nekakvi pripremni, ali sad da se ne vraćam, baš 10-12 u rikvec. Dakle, mi smo osigurali ove godine 300.000 kuna ili ti, mislim da je to 39, ako se ne varam, tisuća eura tu negdje. Uglavnom, 300.000 kuna, to je malo veći iznos, inače smo dobivali 200-250 i nastojat ćemo sa tim iznosom to privesti kraju. Evo sad nam baš konzervatori i projektant i svi malo gledaju šta bi još trebalo da probamo sa tim iznosom privesti to što bliže kraju. Nadam se i završiti, ali neću sad dok ne vidimo, teško vam je to reći. Imate, ne znam, imate tu hrastovine koja je otišla u nebo, recimo, kao materijal.
imate tu, treba sad jednostavno napraviti neku analizu cijena i onda kad se napravi procijenjena vrijednost, onda će se raspisati javna nabava pa će se vidjeti koliko će doći ponude i da se odradi ta osma faza. Ja evo kažem, vjerujem da će to biti, možda neće biti još za okoliš i te stvari, ali će biti, ja vjerujem, za ove unutarnje rade da bi se mogli završiti. Da struju nam neće, zapravo Ministarstvo kulture je reklo da instalaciju struje nam neće financirati, to ćemo morati naći neke druge izvore. Vidjet ćemo kako ćemo. Mi vodimo i dalje taj projekt kao općina Dubravica, naravno uz suglasnost nadbiskupije i našeg župnika, tako da evo, ja vjerujem samo da ćemo to završiti što prije, privesti nekakvoj svrhi. Naravno, moramo sjesto govoriti sa župom i sa nadbiskupijom šta ćemo, u koju funkciju ćemo staviti tu zgradu. Mi imamo neke ideje, ali evo, ne bi ja sad s time izlazio, o tom potom to ćemo razgovarati. Mislim, dotakli smo se već prije, bilo je turističko-vjerski sadržak, mislim, spominjalo se. Je. U tom smislu je bilo tako. Mislim, to je naša, sama ideja se nije promijenila. Pazite, to je naša ideja općine. E sad, šta će reći tu vlasnici, vidjet ćemo. Evo, to ćemo probati s njima izdogovarati, da to, ako ništa drugo, taj objekat bi morao biti samoodrživ, jer mislim, ja ne vidim ko će. Mislim, vlasnik će ga morati održavati, crkva opet nema novaca da sad tu ulaže svake godine održavanje i slično. Dakle, bilo bi pametno da možda ide u neku turističku svrhu, pa da čak možda i postoji neki prihodić za to, kakav takav, barem da se samo sebe održava. Jel? A dok se ova ljepotica, znači još malo treba, ima već jedna koja je gotova, to je ova zgrada isto koja se, dugo se radilo na njoj, evo ga, i možemo reći da je sada je završena. Te općina osigurala povoljne uvjete zakupa mladih poduzetnika za poduzetnički inkubator. Evo, možete nam malo reći. Evo, mi smo po pitanju te zgrade puno već govorili. Trajala je izgradnja negdje oko 2,5 godine. Zapravo je tako i bilo planirano kroz 2 godine, jer financijski nismo mogli to u jednoj proračunskoj godini odraditi, niti osigurati sredstva, tako da malo se odužilo jer je došla tamana ono vrijeme korone, nije bilo izvođača, bolesni, nema ih, ima ih, tako da tu smo malo, možda pola godine izgubili. Ok, ali taj projekt je završen, prošle godine za dan općine smo to i otvarali. Uselio se zubar, znači počeo s radom negdje u 11. mjesecu, čini mi se. Da, u 11. mjesecu prošle godine je počeo unutra raditi zubar i ambulanta. Prostor koji je bio predviđen za ljekarnu, u međuvremenu su odustali ljudi koji su htjeli, odnosno magistra koja ima licencu za naše područje, odustalo od ovog našeg prostora. Pa su nešto našli alternativu u neposrednom susjedstvu, ok. To je sad, naravno, oni su privatna firma, vjerojatno su našli povoljni prostor, šta se već dogodilo i neki razlozi postoje. Mi smo, mada je na početku bio dogovor, ali gledajte, ne možete vi ništa unaprijed, ja ne mogu ugovor sklapati o prodaji ili o najmu prije nego što sam počeo kopati. Mislim, znate, bio je načelni neki dogovor, to na kraju nije tako ispalo, no dobro, mi uvijek nađemo varijantu B, pa ako ne ide B, ide i C, nema, rješimo mi svaku situaciju, tako ćemo i ovo. Plan je da sad u taj prostor, koji je negdje oko 90 kvadrata, čak uz vrlo, vrlo male preinake, možemo pretvoriti u vrtić, za jednu, zapravo u vrtić, jel, ali za jednu vrtičku skupinu. Pošto je zgrada vrtića susjedna parcela, to je moguće, mi smo se raspitali. Pokrenuli smo projektiranje, preprojektiranje tog prostora da se, naravno, za vrtiš treba određene, ne znam, sanitarne čvorove za djecu, ja, znate, sve prilagoditi prostor, jel? Malo čajna kuhinja i slično. Tako da ćemo taj prostor, takav je plan i zapravo smo to već i na vijeću raspravili svugdje i svi su zadovoljni, čak možda i više nego ona prva varijanta sa ljekarnom, pošto je ovo ipak, vrtić ipak je nekakva društveno korisna benefit za društvo, jel? A ljekarna je više, možemo reći, privatni interes. Ok, je interes zajednice da ima pristup ljekarni, ali i dalje će imati, jer u susjedstvu je ljekarna, a tu još dobijamo vrtić. Tako da, još bolje. Po meni je sad još bolje ispalo.
Naravno, i nismo nikome davali taj prostor, niti prodaja, niti najam, ni ništa, tako da da jednostavno ćemo to pretvoriti u vrtić. A gore imamo još 3 poslovna prostora, 2 su predviđena za poduzetnički inkubator, dakle to su specijalni uvjeti za mlade poduzetnike. To je već objavljeno na našoj web stranici, natječaj stoji. Ako se neće iznajmiti u tom roku, produžit ćemo ga još. Mislim, jednostavno dok se ne nađu poduzetnici koji zadovoljavaju te uvjete, tako dugo ćemo vrtiti natječaj. Kažem, u najlošijoj varijanti ići ćemo na tržište, neće biti poduzetnički inkubator, bit će klasični lokali za poduzetništvo, ali naravno moramo odraditi natječaje, javne objave, da vidimo da li ima mladih zainteresiranih ljudi koji bi tu otvorili nekakve svoje biznise, a naravno to mora biti opet, pošto je to iznad ambulante, vrtić i tako dalje, mora biti nekakve tihe djelatnosti, mi ne možemo ništa bučno unutra staviti, mogu biti, ne znam, tipa, ne, možda kakvi saloni za nešto, za njegu, za nešto, knjigovodstveni servisi, tog tipa, jel, tako je koncipiran natječaj, znači neki manji servisi, nekakve opreme tipa elektronike i tako nešto, jel, tako nešto što nam treba na tom području, a to bi poduzetnici trebali prepoznati, mi ne možemo nikoga natjerati, naravno ne. Mi smo omogućili, stvorili uvjete da se samo zaposle na našem području, evo nadam se da će biti takvih mladih, ambicioznih ljudi i spremnih ići u nekakvu poduzetničku avanturu, pa evo, ja vjerujem da će i biti. Ima nas dosta tamo poduzetnika, tako da evo, ja vjerujem da će se naći te mlade snage. I evo ga, već tradicionalno ususret Uskrsu, u općini Dubrovica održava se i poznati i popularni uskrsni sajam. Prošle godine još su bile one nekako COVID vrijeme, pa u biti ovo bila prva proba kako će sve funkcionirati. Evo, interes je bio, sjećam se kadrova, šatori su bili puni praktički do vrha. Ove godine će biti još bogatiji program, evo i da. Gospodin Fio će doći sa napraviti Fio show i to će biti zabava, bit će bogata gastro ponuda, pa evo, ako možete još jedanput podijeliti s našim gledateljima i ući malo detalje. Pa evo, puno se govori već zadnjih 2-3 tjedna, to se dosta smo na neki način uložili u promidžbu tog sajma. Koliko vidimo, interes ljudi je velik, puno ljudi zove, čak su tražili određene rezervacije mjesta, što ne možemo omogućiti, pošto je besplatan je ulaz, dakle mogu ljudi normalno doći bez ikakvog prioriteta. Kako uhvate mjesto, uhvate. Kako na samom sajmu, a isto tako i poslije na večer kad bude počeo u nastavku FIO show. Mi smo osigurali dakle naše lokalne kudove, udruge, one su u onom svečanom dijelu, dakle od 10 sati od otvorenja pa do nekakvog zajedničkog ručka. Cijeli taj dio će pokrivati naši kudovi s našeg područja. Biti će tu još jedan zabavni sastav koji će nas zabavljati. I naravno, slijedi obilazak štandova, svi ćemo se, ja vjerujem, opskrbiti malo sa artiklima koji će nam trebati vikend iza, dakle bit će to svega, bit će to OPG-ova, bit će tu i domaći šunkica, bit će svega u prodaji, tako da, evo, dali smo priliku našim OPG-ovima i OPG-ovima susjednih općina da se uključe, da plasiraju tu svoje proizvode. I to se pokazalo prošle godine baš jako dobro, jako dobro. Ja s kim god sam razgovarao od ljudi koji su držali štandove, svi su bili prezadovoljni. Onda vjerujem da su imali određenu prodaju. A ove godine, pošto je sve to u većem obimu, imamo puno veći šator. Šator će biti ovaj puta na školskom igralištu. Zapravo ćemo cijelo školsko igralište u Dubrovici prekriti sa tim šatorom, zato jer naravno na večer imamo i FIO show, imamo izvođače koji trebaju određena ozvučenja i malo jaču logistiku, pa smo onda naravno sve to predvidjeli da se odradi onako na jednoj višoj razini. FIO je također doveo
dobrih izvođača, ne dobrih, nego vrhunskih izvođača sa područja, evo, ajmo reći naše okolice, jel? Pretežno su to ljudi koje svi mi znamo, odnosno izvođače koje svi znamo. Imamo čak i gošću iz Slovenije jednu, kaže Fio da će biti gosti iznenađenja, pa sad ajmo to malo prepustiti njemu. Imamo Rajka Suhodolčana, mislim sad nekoga ću izostaviti definitivno, neću dalje ni nabrajati, ali uglavnom program će biti lijepi. Svakako pozivamo sve da dođu, da nam se pridruže. Kažem, besplatan je ulaz. Ima čak taj Fio Show, ima čak i malo taj humanitarni karakter, gdje ćemo, nekakva određena sredstva će se skupiti i za potrebite na području općine Dubravica i to će se naknadno onda podijeliti. Tako da pozivam naravno sve da nam se pridruže u što većem broju. Fešta je uvijek od nas dobra, pa vjerujem da će biti ova, možda i najbolja. Samo ajde da nas još malo i vrijeme da nas posluži. Prošle godine je bilo sve super, kad je službeni dio programa završio, onda je malo nas kiša oprala. Ok, bili smo mi pod krovom, ali nije isto ako je toplo van i sunce ili je ne znam, nekako sumarno vrijeme, kišovito, mokro, sve, tako da onda nije to baš to. Ali vidjet ćemo, evo, prognoze su lila, vidjet ćemo kako će biti u subotu. Nadam se da će nas tu malo i popratiti i vrijeme. I samo još da jedan za kraj ponovimo i vitalne informacije, znači 1. travnja. 1. travnja u 10 sati dođite u Dubravicu na otvorenje Uskrsnog sajma, opskrbite se proizvodima domaćih proizvođača. Isto tako, na večer vas pozivamo i za 18 sati, dolazi Fio sa svojom ekipom. Imamo tu lijepe izvođače, sve piše na plakatu, imate i na web stranicama, mislim da smo nas u sve moguće medije to pustili, tako da se sve može vidjeti ko nastupa, da sad sve ne nabrajam ili ne čitam. Uglavnom dođite, vidjet ćete, neće vam biti žao, možete provesti cijelu tu subotu, možete provesti zapravo u Dubravici, jer će cijeli dan biti određenog programa, tako da ako dođete malo iz daljnjih nekakvih lokacija, imat ćete što raditi u Dubravici u subotu cijeli dan, pa i cijelu večer. Evo, gospodine Štritov, još jedan put hvala što ste bili naš gost. Hvala vama na pozivu. Evo, dragi gledatelji, polako smo došli i do kraja današnje emisije. Pratite nas i dalje, te ostanite uz program Televizije Zapad. Doviđenja. Doviđenja.